Želim sve da vas pozdravim. Zaista jedan prelijep i veličanstven dan u Banja Luci. Najljepši mogući način da obilježimo naš dan grada jeste da obiđemo jednu ovakvu predivnu školu. Želim da se zahvalim ministru u vladi Srbije i potpredsjedniku vlade Srbije, mom dobrom prijatelju gospodinu Vučeviću i našem predsjedniku vlade gospodinu Viškoviću i svima koji su danas ovdje sa nama, odbornici i poslanici, uvažena direktorica i nadležno ministarstvo. Evo, veličanstveno je vidjeti jednu ovakvu školu novoizgrađenu u naselju Ada. Prije 7-8 mjeseci ova škola je otvorila svoja vrata. Nikako do sada ni mediji ni javnost imala priliku da vidi zaista ovaj velelepan objekat koji se prostire na preko 2000 metara kvadratnih. Osnovna škola koja je najmodernija, najnovija, dakle najsavremenija škola u Srpskoj Republici, koja ispunjava sve svjetske standarde, koja svojom ljepotom plijeni i krasi našu Banja Luku, a naselje Ada svakako zaslužuje jedan ovakav objekat. Iako škola postoji svega 7-8 mjeseci, možemo reći da je već istorijska iz više razloga. Jedan je razlog što je ovo plod bratske ljubavi Srbije i Banja Luke i Republike Srpske i izgrađena je zajedničkim kapacitetima. Jedan od još razloga što nosi naziv Kosovo i Metohija kao simbol naše ljubavi i jednostavno poruka našoj bratskoj Srbiji da čuvamo svaki pedalj naše zemlje i svakako škola koja sa ljubavlju i radošću dočekuje svoju djecu, učenike i evo, razlog još jedan je što naša Banja Luka 22 godine čekala novu osnovnu školu. Posljednja koja je izgrađena je prije 22 godine u naselju Petrićevac donacijom vlade Japana, ali evo donacijom naše vlade Srbije smo izgradili ovu prelijepu školu. Naravno, ne planiramo dalje da stanemo, nego sa vladom Republike Srpske gradimo novu osnovnu školu na Paprikovcu. I smatram da ćemo samim tim sve kapacitete i potrebe za osnovnim školama na taj način upotpuniti. Želim da se zahvalim vladi Srbije, rukovodstvu Srbije na čelu sa predsjednikom Srbije, gradonačelniku Beograda, našem ministru gospodinu Vučeviću koji je počasni građanin. I evo razlog zašto uz predsjednika Srbije koji ima ključ naše Banja Luke i ministar Vučević ima ključ naše grada, a ključeve dajete samo onim kojima najviše vjerujete, ali evo kako da ne vjerujemo kada vidite evo sve što smo izgradili. U ovu školu uloženo preko 5,5 miliona konvertibilnih maraka zajedničkom snagom vlade Srbije, grada Beograda, naše Banja Luke i vlade Srpske. Evo, imali, znate kako, bolje reći da slika govori više od 1000 riječi. Ponosan sam što sam danas ovdje, što imam priliku da vidim razdraganu djecu naselja Ada i naše Banja Luke koji imaju novu školu i siguran sam da će imati ovdje kvalitetno obrazovanje i lijepo djetinjstvo i sigurnu budućnost. Hvala.